Bayern sa 4 góla prednosti stiže na Camp Nou. Mogu li se Leo Messi i društvo vratiti iz mrtvih? Ne propustite okršaj klubova koji čekaju peti naslov prvaka Europe. Ne propustite. Srijeda, 1. svibnja u 20:40. Barcelona Bayern, Liga prvaka. Samo na OBN-u. Utakmicu Barcelona-Bayern omogućili su Ford i Unicredit, sponzori UEFA Lige prvaka.